MC Festival Vodice ove će se godine održati u punom sjaju. Publika je odabrala prvog finalista Cesarice. Vice Versa predstavlja novi singl To tako triba bit. Protekla godina za glazbenike je u najmanju ruku bila izazovna, što se odrazilo i na glazbene manifestacije, a CMC Festival Vodice 2020. sukladno epidemiološkoj situaciji održan je u nešto drugačijem izdanju, putem televizijskih ekrana. Ove godine, na jednaku radost izvođača i publike, CMC Festival vraća se uz koncerte omiljenih glazbenika. Uvijek u Vodicama rasplesano, veselo, zabavno i općenito mislim da ovakva bina za predstaviti pjesmu prvi put je velika, velika stvar. Festivalske skladbe biraju se putem raspisanog natječaja i javnog poziva koji uredništvo festivala upućuje diskografskim kućama kao i renomiranim hrvatskim autorima i izvođačima. Inače, CMC Festival je pravi festival za prezentaciju pjesama i nema nagrada, znači kad ljudi vole pjesmu, vole i to je jedina prigoda da može prezentirati pjesmu na pravi način. Znači, nema nikakvih podvala, nema ničega, atmosfera je bila super. Pozornica super, publika fenomenalna, organizacija ekstra, sve pet. Skladbe za festival odabraće stručno uredništvo festivala, a moguće ih je prijaviti do 22. ožujka u 12 sati. Raspisan natječaj dostupan je i na službenoj web stranici CMC Festivala. Svake godine je sve bolje i bolje. Svi su plesali, a normalno, šta će drugo raditi? Ne možeš na takvu muziku usiditi. Rezultati natječaja bit će objavljeni na prvoj konferenciji za novinare CMC Festivala, dok nas 13. izdanje najvažnijeg revijalnog festivala zabavne glazbe u svojoj punoj veličini očekuje 11. i 12. lipnja. U Vodicama. Uvijek sam volio reći da je festival u Vodicama zapravo ona prilika koja se na godišnjoj razini daje svima nama koji se bavimo glazbom da jedan puta budemo svi zajedno na okupu, da nam bude lijepo, da se družimo, da izmijenimo neke lijepe rečenice, da provedemo neko vrijeme zajedno, da patijamo noću poslije festivala. Ja osobno jako u tome uživam i uživam u tome da već 10 godina nisam propustio niti jedno ljeto da budem u Vodicama. Kada me ona ljubi, zna da mene voli. Glasovanje za hit siječnja je završeno, a publika je odabrala prvog finalista Cesarice 2021. godine. Pjesme koje su konkurirale za prvi mjesečni hit su Ona me voli u izvedbi Ljubavnika, Frankin Plan B, Sjeti se Damira Keđe, Svi smo uz vas koji izvode Ivan Zaki prijatelji, te Ptice Matije Cveka. Matija Cvek osvojio je najviše glasova publike, te ušao u finale Cesarice, a 5 mjesečnih prijedloga za hit veljače bit će predstavljeni u ponedjeljak 15. ožujka. Ljubitelj klapske i metal glazbe Vice Versa nastavlja promovirati aktualni album Kraken koji je ostao zapažen kod publike i glazbene kritike. Kraken sadrži 10 pjesama izmješanih žanrova i tema, a kao posljednji u nizu singlova s novog studijskog albuma Vice je odlučio objaviti To tako triba bit. Tajanstveni Splićanin koji još uvijek uspješno krije svoj identitet, kant autorski potpisuje i ovaj singl, dok je za prateći lirik video spot zaslužna produkcija Crores Digitala. Vice teme za stihove svojih pjesama nerijetko preuzima iz osobnih iskustava. Inspiraciju za pjesmu Sve bi da, koju je snimio s Ivom Amulićem, dobio je ribolovu kada je zamalo upecao ribu od 200 kg. A o čemu je propjevao u novom singlu To tako triba bit, poslušajmo u nastavku. More, prekriće sunca sjaj, osvitlit će samo do puta. Puta šta vodi u raj, a anđeli skupit će krila, sklopit će ruke, spustit će glave, pustit će suzu, šapnit kroz zube. To tako triba bit, neko u pepel, a neko u svit, al pepel će lepit visoko. Zagrli gore,
će se tri, sve šta se triba dogodi, sve će to tako i bit. A sebi natočit ću vina, stisnit ću zube, dignit ću glavu, obrisat suze, zapivat glasno. To tako triba bit, neko u pepel, a neko u svit. A pepel će letit visoko, tamo di ne vidi oko. To tako triba bit, neko u pepel, a neko u svit. A pepel će letit visoko, tamo di ne vidi oko. Čuće se krik, sve šta se triba dogodit, sve će to tako i biti.